Udruga umjetnosti, kulture i tradicije Stara Baška, osnovana prije 3 godine, posvećena je očuvanju prirodnih ljepota i tradicije ovog slikovitog mjesta na otoku Krku. Kroz niz projekata poput uređenja mjesnog zdenca, postavljanja spomen ploče te oslikavanja trafostanica, udruga aktivno doprinosi očuvanju lokalne baštine i identiteta. Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav i dobrodošli u novu epizodu televizije Punat. Stara Baška, smještena na južnom dijelu otoka Krka, poznata je po svojoj bogatoj povijesti, a koja se danas, zahvaljujući predanosti udruge, koja broji 75 članova, uspješno čuva i oživljava kroz razne projekte i inicijative. Iva, recite nam više o njoj. Pa naša udruga je novoosnovana udruga, postojimo, ovo je sad 3. godina. Ideja je u biti pokrenuta strane našeg predsjednika, on se zove Libero Denis Galjanić, mene, Iva Mihajić i našeg 3. člana Zlatka Sindičića, koji je isto Starobaščan, ali živi u Krku. I došli smo na tu ideju zbog toga što želimo sačuvati našu tradiciju i naše običaje koje pomalo izumiru, jer mi smo jedna mlađa generacija, a ovi stariji ljudi su nam sve to usmeno prenijeli. I tako da želimo sačuvati te naše običaje i Denis je umjetnik i želimo uljepšati malo ovo mjesto. Stara Baška zapravo ima bogatu povijest. Kako je nastala? Prije se zvala Kraj, zbog toga što su naseljenici Stare Baške, nazivali su ih Krajani, jer su početkom 14. stoljeća bježali pred Turcima i nastanili su se na početku sela, koji se okupio oko crkvice Svetog Jeronima, tamo je tada bilo selo, ali se pojavila bolest kuga i tada su morali napustiti to mjesto, te su se premjestili ovdje prema Staroj Baški gdje se u biti danas nalazi. Prvi projekt vaše udruge vezan je za otočić koji se nalazi tu, pred Starom Baškom. O čemu se radi? Prvi projekt je vezan za otočić Galun, gdje smo htjeli napraviti spomenik 5 mladića koji su 27.4.62. izgubili svoje živote u iznenadnoj oluji koja ih je zadesila. I mi smo slušali sve ove godine tu priču od naših roditelja, od naših predaka, kako se to desilo, kako je to bila strašna tragedija. I htjeli smo jednostavno napraviti spomenik u čast tim poginulim mladićima i tako da smo krenuli s tom idejom da to bude naš prvi projekt. I uspjeli smo, zadovoljni smo jer smo ove godine postavili konačno taj spomenik na otočić Galun. Također došli ste i na ideju da nekako označite mjesne kvartove. Zašto je to bilo potrebno? Ovo selo ima te starinske nadimke kojih mi znamo još od naših predaka, baka i djedova. Znači svaki dio mjesta se zove po starobaščanski, starinski, ima svoj starobaščanski starinski naziv i tako da smo mi odlučili, pošto mi ovdje nemamo ulica, znači mi smo tu samo Stara Baška i redni broj, odlučili smo vjekovječiti te stare nadimke sa tim tabelama, recimo, koje u biti nisu nazivi ulica, ali im želimo dati takav naziv da i turisti i ljudi da znaju kako su se one nekad zvale. Misija ove vrijedne udruge je i uljepšavanje samog mjesta, za što je zadužen umjetnik u njihovim redovima Libero Denis Galjanić, koji je oslikao lokalne trafostanice. Denis, otkud inspiracija za ove murale? Ja volim nogomet, ništa protiv nogomet, a svaki trafostanica od Krk most do Punat je rijeka. I ništa protiv njih, stvarno. A mi smo na more i turisti obavimo se, onak sam mislio bi bilo lijepo morski motivi djelati. Što konkretno ova predstavlja? Ovo će isklopiti se za panoramu zada što vidite i bi treba biti nikad način kakva je iluzija. Projekt na kojem trenutno radite je obnova i uređenje lokalnog zdenca. Iva, recite nam zbog čega je to važno? Evo, ovaj zdenac je u biti odavde još priča se iz doba Austro-Ugarske. I naše selo nekad je dobivalo odavde vodu. To nedavno je ovaj zdenac bio vrlo zarasao, znači bilo je puno stabala, korova i tako dalje. I jedna udruga iz Punta koja se zove Srcem za Punac su prvi pokrenuli akciju čišćenja. Sad mi želimo nastaviti, uljepšati ovo mjesto koje bi moglo postati predivan vidikovac i voljeli bimo dovršiti i uljepšati ovaj dio, staviti klupice, staviti možda jedan teleskop, da ovo mjesto postane
jedan prirodni parkić kojeg ovdje u mjestu nemamo. Što još imate u planu? Želimo spomenuti sve ove zaboravljene i poznate ljude kojih nažalost ovdje više nema i da se jednostavno Stara Baška pamti po lijepim dijelima i po lijepim stvarima koja naša udruga kao udruga želi dočarati i ostvariti. Predanost članova Udruge umjetnosti, kulture i tradicije Stara Baška primjer je kako zajedništvo i ljubav prema svom mjestu mogu očuvati i obogatiti lokalnu baštinu, stvarajući čvrste temelje za buduće generacije.